Izravno iz Vatikana. Papa s nama. Naše nebo zvijezdom sjaji, zvijezdom što nam rodi spas. Majka Krista gleda na nas i otvara put u raj. Blagoslovi staze naše, blagoslovi dan i noć, tebi slavno uzneseno. Hvala Isuse Marija, poštovani gledatelji Laudato televizije, dobrodošli u još jedan izravan prijenos opće audijencije sa Trga Svetoga Petra. Drago mi je da u studiju mogu pozdraviti doktora veličasnog Jerka Valkovića, komunikologa. Lijep pozdrav, hvala Isuse Marija, dobrodošli. Vas da budi, evo, drago mi je da sam ovdje danas s vama. Pozdravljam vas i sve vaše gledatelje. Danas je veliki dan za Katoličku crkvu, odnosno velika obljetnica, 50. obljetnica od izdavanja dokumenta Drugog Vatikanskog koncila Nostra Aetate, kojim je crkva učinila jedan uistinu epohalni preokret. Vjerujem da će to sasvim sigurno papa ispomenuti u svojoj katehezi. Da, evo, upravo ove godine spominjemo se općenito 50 godina od završetka Drugog Vatikanskog sabora, a danas upravo je ta sretna okolnost, možemo reći, da se spominjemo 50. obljetnice izlaska ovog doista, doista značajnog dokumenta, jer kao što ste spomenuli, označava jedan novi korak, jedan novi iskorak crkve u njezinom odnosu i prema svijetu, a pogotovo prema drugim religijama. Zanimljivo da je kardinal Bea upravo na dan izlaska ovog dokumenta rekao: danas smo učinili jedan veliki korak, čiji će se plodovi vidjeti kasnije u vremenu, kroz vrijeme. Evo, na Trgu Svetoga Petra u Vatikanu mnoštvo je šarenih kabanica, ondje pada kiša, malo je tmurno. Vjerujem da još uvijek se osjeća to ozračje nakon tek završene sinode. Mnogi su očekivali možda puno veće korake, to se ipak nije dogodilo. Međutim, crkva je ipak neke stvari drugačije pogledala, sagledala, odlučila poraditi u pastoralnom smislu na nekim stvarima puno bolje nego što je to bilo do sada. Ma, ja bih rekao da je možda definiciju same sinode ili barem to ozračje ocrtao je sam papa riječima kada je rekao da je zapravo sinoda jedan hod zajedno, skupiti se i ići napred zajedno. Promjene u velikim institucijama, pogotovo u crkvi, ne događaju se preko noći, što se običava reći, ali sama sinoda, samo događanje, okupljanje, rasprava, otvorenost crkve prema novim događajima, konkretno prema obitelji, njezinoj situaciji u svijetu, mislim da je to, ja bih bio toliko slobodan po mom sudu, jedan od najvećih, najznačajnijih događaja ove sinode. Dakle, crkva koja osluškuje, koja promatra, koja gleda situaciju obitelji u današnjem svijetu. Kakve će biti odluke? Kao što je najavljeno, sinoda nije išla za tim da bi donijela nekakve bitne dogmatske novine, novosti. To se od sinode nije očekivalo, jer zna se da sinoda ima više u savjetodavnu ulogu, savjetodavno značenje. Ali, kažem, otvorenost sinode i doista u zaključnom dokumentu može se vidjeti da se nastavilo promotriti najrazličitije situacije s kojima se današnja obitelj susreće. Kažem, evo, upravo tu vidim jednu veliku novost ove sinode. Evo, na Trgu Svetoga Petra započinje opća audijencija, kao što je uobičajeno, započinje se znakom križa. Braćo i sestre, započet ćemo ovu audijenciju. Koja će se odvijati na dva mjesta. Ovdje na Trgu Svetog Petra, a bolesnici se nalaze u auli u dvorani Pape Pavla VI. Oni, budući da je tempo un po malo nesigurno, oni će preko velikog ekrana slijediti ovu audijenciju. Zbog toga je za bolesnike bolje da se nalaze u dvorani. Nastojimo se sabrati i molimo Gospodina, zamolimo Boga svemogućeg da bi Bog na ovoj audijenciji bio zajedno s nama.
Papa inače zna reći kada se audijencija održava i u auli Pavla VI, obično onda papa malo smanji. 50 anni sono sta scorsi. Sveti oče, prošlo je 50 godina od kako je bila promulgirana deklaracija Drugog Vatikanskog sabora Nostra Aetate. Deklaracija conciliare Nostra Aetate quando la Chiesa aprendosi in ascolto di un mondo. Crkva se u osluškivanju otvorila prema svijetu u kojem su se događale velike promjene. A invitare i suoi membri a promuovere i odlučila je da se upravo u tom stavu otvorenosti dijaloga okrene prema svijetu. Na osobit način prema drugim vjerama. Zato su i ovdje prisutni sudionici Međunarodnog kongresa i reprezentanti di varie religioni. Dakle, tu su prisutni predstavnici različitih religija koji sudjeluju, kažem, na tom simpoziju koji se odvara na Papinskom sveučilištu Gregorijana. Come far avvenire questa pace? Kako se može dogoditi ovaj mir? Kako ostvariti mir? Speranze nella nostra comune ricerca della pace. Dakle, postoji nada u našem zajedničkom, u našem traženju mira, koje se temelje na riječima proroka Izaija, da će Gospodina razotkriti veo koji zakriva narode na ovoj planini. Trebamo reći da je hod na prema ovom brdu bio naporan. Ali isto tako, u ovih prvih 50 godina okupljeni, mi koji smo danas ovdje okupljeni, svjedoci smo i protagonisti ovog napora, ovog hoda. Zahvaljujemo vam vašem svjedočanstvu koji nas potiče da bi nastavili putem dijaloga, putem međureligijskog dijaloga, hodajući zajedno s drugim vjernicima u punoj svijesti vlastitog identiteta, ali također s poštovanjem, s velikim poštovanjem prema drugim vjerama, s poštovanjem, s priznanjem i prijateljstvom, spremni da bi zajedno radili s onima koji zajedno mole, da bi zajedno promišljali i zajedno s onima koji na drugačiji način misle od nas. Zahvaljujemo vam za vašim za neprestanim i neumornim pozivima koje obraćate nama vjernicima i svim ljudima dobre volje kako bi se zalagali za mir, kako bi otklanjali sve nepravde i nejednakosti i kako bi se zalagali za ostvarenje, za izgradnju našeg zajedničkog doma. Danas okupljeni ovdje u Rimu zajedno s vama, nasljednikom Svetog Petra, želimo moliti za mir. Kao što se dogodilo u danima u Asizu, da postajemo svjedoci pred čitavom svijetom, svijetom da je bratstvo, zajedničko bratstvo moguće ostvariti. Hvala. Santo Padre, è per me una gioia ed un onore poterla salutare. Sveti Oče, čast je za mene da vas danas mogu pozdraviti ovdje na placi Svetog Petra. Također u ime svih onih koji sudjeluju na Međunarodnom kongresu koji se odvija u prigodi 50. obljetnice izlaska dokumenta Nostra Aetate i na osobit način u ime delegacije Svjetskog kongresa Židova. Današnja audijencija je jedan značajan doprinos produbljenju kulture susreta između osoba, između naroda i vjera, upravo ono što vama, Sveti Oče, je mnogo na srcu.
ebbe luogo anche all'inizio del processo. Dakle, ovaj susret je našao svoje ishodište upravo u deklaraciji Nostra Aetate. Radi se zapravo o razgovoru koji se dogodio 13. srpnja 1960. između Svetog Oca Ivana 23. I židovskog povjesničara Julesa Isaaca, koji je Svetom Ocu predstavio zapise u kojima su se nalazili zahtjevi, dakle, za promociju, za uvođenje jednog novog pogleda na odnose između crkve i židovstva. Samo nakon nekoliko mjeseci nakon ovog susreta, Papa Ivan 23. Je povjerio, dakle, pripravu jednog dokumenta, upravo zapravo najavio je otvaranje Drugog Vatikanskog sabora i jednu deklaraciju o židovskom narodu, koja je bila usmjerena upravo prema odnosu crkve i židovskog naroda. Ovaj tekst predstavlja ne samo polazišnu točku, ali isto tako zapravo srž, središte same deklaracije Nostra Aetate. Zapravo crkva sa židovskim narodom uspostavlja jedan posebni odnos, kao što se može pročitati već u prvim rečenicama. Promišljajući misterij crkve, Sveti koncil podsjeća na povezanost koja postoji sa židovskim narodom i koji je na osobit način povezano sa Abrahamom. U svjetlu ovog zajedništva koje postoji između židova i kršćana u povijesti spasenja, Drugi Vatikanski sabor ističe židovske korijene koje nalazimo u samom kršćanstvu i u kojem prepoznaje veliko zajedničko blago i upravo i kršćana i židova. Dakle, kršćani koncil žali za nasiljem, za svim onim što se dogodilo s kršćanske strane prema židovskom narodu i osuđuje svaki oblik antisemitizma. Nostra Aetate je smatrana, dakle, kao jedan temeljni dokument, kao magna carta za uspostavu jednog plodonosnog odnosa između crkve i židovskog naroda. O 50. obljetnici ove deklaracije možemo sa zahvalnošću prisjetiti se da su također nakon Drugog Vatikanskog sabora svi pape koji su zastupili svoja pontifikata, da su nastojali produbiti perspektive ovoga razgovora, odnosno ovoga susreta koji nalazi svoje ishodište u Nostra Aetate. Sveti Oče, vi ste, obraćajući se, iskazali svoje duboko poštovanje prema židovskom narodu. Na osobit način to ste očitovali za svog posjeta Svetoj zemlji i to na osobit način u velikoj molitvi pokraj zida plača, kao i također u razmišljanju koje ste iznijeli u memorijalnom centru. Danas, kada se susrećemo sa nekim novim valovima, novim pojavama antisemitizma, vi, Sveti Oče, neprestano podsjećate da je nemoguće biti u isto vrijeme kršćanin i antisemitist. Zbog toga vi nam pokazujete da su židovi naša braća i naše sestre. Od srca vam zahvaljujemo također u ime svih židovskih predstavnika koji su ovdje prisutni i čitave zajednice hebrejske. I tražimo blagoslov na sve nas. Mir s vama. Bio je ovo, poštovani slušatelji, kardinal Kurt Koch, predsjednik Papinskog vijeća za jedinstvo kršćana. Na samome početku slušali smo kardinala Jean-Louis Turana, koji je predsjednik Papinskog vijeća za međureligijski dijalog. To je nekako možda bilo i za očekivati s obzirom na 50. obljetnicu dokumenta. A sada kreće čitanje i ove srijede to će biti čitanje iz više puta spomenute deklaracije o odnosu crkve prema nekršćanskim religijama Nostra Aetate. Ljudi očekuju od različitih religija odgovor o skrivenim zagonetkama ljudske egzistencije, koje kao nekada, tako i danas, duboko uzbučuju ljudska srca. Što je čovjek? Što je smisao i cilj našega života?
Što je dobro, a što je grijeh? Odakle boli i zašto? Koji put vodi do istinske sreće? Što je smrt, sud i nagrada nakon smrti? I što je napokon onaj konačni i neizrecivi misterij koji obuhvaća našu egzistenciju i odakle smo došli i kamo idemo? Ne možemo naime zazivati Boga, Oca sviju, ako otklanjamo da se bratski ponašamo prema nekim ljudima stvorenima na Božju sliku. Odnose čovjeka prema Bogu Ocu s odnosom čovjeka prema ljudskoj braći tako povezuje da pismo kaže: tko ne ljubi, nije upoznao Boga. Doktore Valković, evo, čuli smo tekst iz deklaracije Nostra Aetate. To je zapravo, čini mi se, prvi put, barem od kada mi prenosimo na Laudatu ove audijencije sa Trga Svetoga Petra, da je upotrebljen neki drugi tekst osim biblijskoga teksta. Pa evo, koliko se ja prisjećam upravo to što kažete, a razumljivo je. Razumljivo je danas, dakle, o 50. obljetnici izlaska ovog dokumenta, da je Sveti Otac odlučio započeti svoju audijenciju upravo ovim tekstom. Tekstom koji možemo na neki način doživjeti kao temelj, kao bazu za dijalog ne samo ekumenski, nego međureligijski. Jer u ovom tekstu koji smo malo prije čuli, proizlaze ona pitanja koja postavlja čovjek kao čovjek. Usudio bih se reći, ne čovjek kao kršćanin, kao vjernik, nego to su pitanja s kojima se svaki čovjek, pripadnik najrazličitih religija u svom životu susreće. Jer nekako proizlaze iz njegove naravi i usmjeravaju prema otkrivanju tog zadnjeg cilja, zadnjeg smisla čovjekove egzistencije. I to su trenuci, to su momenti u kojima je ovo, ja bih rekao, antropološko promišljanje i s druge strane promišljanje čovjeka kao vjernika, gdje se zapravo susreću, gdje se prelijevaju. I upravo u tim pitanjima vjernik, odnosno pripadnici različitih vjeroispovijesti, nalaze zajedničku točku, zapravo susreću se. I kažem, evo, zbog toga i nije čudno da su upravo ovi tekstovi odabrani za početak ove današnje audijencije. To je jedna od najkraćih deklaracija, odnosno jedan od najkraćih dokumenata, ako ne i najkraći, Drugog Vatikanskog koncila, a ipak je donio veliki, veliki zaokret, kao što smo u uvodu spomenuli, jednu epohalnu promjenu, jer do tada zapravo nije bilo nekog službenog izričaja crkve, a pamtimo i povijest koja je bila koje kakva. Dakle, ovo što ste spomenuli, doista jedan od najkraćih, ovdje nemamo vremena, ali bilo bi jako zanimljivo kada bi mogli vidjeti, uočiti nastanak ovog dokumenta. Naime, u tekstovima, dakle u komisijama koje su bile osnovane prije početka Drugog Vatikanskog sabora, niti u pitanjima koja su bila razaslana biskupima širom svijeta da predlože neka pitanja, neke teme o čemu bi trebalo raspravljati, opće se ova tematika, dakle intermeđuvjerski dijalog, opće se nije spominjao. Možemo reći da su, ja bih rekao, one početne točke, da su bile upravo ono što je bilo na početku spomenuto. Susret pape Ivana 23. 1960. sa jednim židovskim povjesničarom, zapravo s grupom ljudi koja je bila tamo došla, i tada je papa izgovorio one jednostavne biblijske poznate riječi: ja sam Josip, vaš brat. I godinu dana prije toga, 1959. Kada je upravo na zahtjev Ivana 23. iz one sveopće molitve koja se moli na Veliki petak, odnosno u Velikom trodnevlju, kada su bile izuzete one riječi koje su na neki način bile uvredljive za Židove. To su, čini mi se, dva momenta koja su bila značajna, koja su usmjerila otvaranje crkve prema ovom tekstu. Također, za vrijeme Drugog Vatikanskog sabora nije se jako puno raspravljalo o ovoj tematici koja je danas sažeta pred nama u ovom dokumentu. I neki će reći, koji doista malo dublje promatraju nastanak ovog dokumenta, da upravo u ovom dokumentu možemo uočiti logiku djelovanja Duha Svetoga na Drugom Vatikanskom saboru. Dakle, ovo je svojevrsno iznenađenje. Čini mi se da ga se može promatrati, ovaj stav crkve prema drugim vjerama. Trebamo ga promatrati u kontekstu odnosa crkve prema svijetu,
Dakle, crkva koja se otvara, crkva koja nije više u prvom redu usmjerena na samu sebe, dakle, govorimo o jednoj novoj ekleziologiji, ali također crkva u tom dijalogu prema svijetu uspostavlja dijalog ne samo sa drugim kršćanskim zajednicama, dakle sa pravoslavnim crkvama, odnosno sa protestantskim zajednicama, nego je otvorena i za međuvjerski dijalog, dakle s onima koji ne spadaju u kršćanske zajednice, a tu na osobit način mjesto zauzimaju Židovi. Zbog čega? To je bilo rečeno u ovom obraćanju, jer upravo u zajednici sa Židovima nalazimo zajedničke korijene. Spomenimo, bilo je danas spomenuto samo Abraham, jeli, i njegovo značenje za židovski narod, ali i mi kršćani ga nazivamo pravocem naše vjere. Pa na kraju krajeva, pa Isus Krist je također bio Židov. Dakle, ne možemo u potpunosti odbaciti židovstvo. Ne, ne. Dakle, kršćanstvo je vjera koja je također povijesna vjera, utemeljena je. I ono evanđelje koje čitamo u adventskom vremenu, dakle, gdje se točno govori da Isus je duboko ukorijenjen u židovski narod. Nabrajaju se sva ona imena. Želi se reći, Bog je stoljećima upravo židovskom narodu pripremao dolazak, pripremao rođenje Isusa Krista. Isus je, kao što znamo, bio Židov. Dakle, iz tog naroda on baštini i povijest, i baštinu, i kulturu, i jezik židovskog naroda. Deklaracija je o odnosu prema nekršćanskim religijama, ali čini mi se i zbog povijesnog konteksta da je upravo nastala u vrijeme nakon što su još bile svježe rane holokausta i željelo se stati na kraj tom antisemitizmu. Na kraju krajeva i kardinal Koch je spominjao da vjernik ne može biti antisemitist. Nikakva mržnja zapravo prema drugima nije dozvoljena, nije kršćanska, ali na kraju krajeva trebali bismo prepoznavati da je Bog jedan, drugi ga doživljavaju na različite načine, da to je isto preširoka tema o kojoj ćemo kasnije, nego je taj antisemitizam. Evo. Upravo, dakle, još pogotovo pred 50 godina, rane Drugog svjetskog rata bile su još svježe. Dakle, riječ je o 1960. godinama i upravo u tom kontekstu ovaj dokument, ovaj tekst koji mi danas čitamo, kažem, s te vremenske distance od 50-ljeća, doživljavao je svoje posebno značenje, svoj posebni odjek. U crkvi, ali općenito u svijetu, antisemitizam, dakle, hvala Bogu, možemo tako reći, slabi. Evo i danas papa će izreći također ove, odnosno bile su izrečene ove jake riječi, ne može se biti kršćaninom, vjernikom, ne možemo u Bogu prepoznavati zajedničkog oca, a imati nešto protiv brata pored sebe i pogotovo protiv drugih naroda ili druga naroda. Dakle, antisemitizam i ljubav prema Bogu ili, kažemo, prepoznavanje u Bogu našeg zajedničkog izvora, zajedničkog oca, ne može ići skupa, ne može ići zajedno. Spomenuli ste da antisemitizam jenjava, no nažalost evo širi se jedna druga vrsta mržnje i više straha iz neznanja, a to je islamofobija. U ovoj trenutačnoj izbjegličkoj krizi ljudi su zapravo prestrašeni, ne znaju što mogu očekivati od izbjeglica muslimanske, odnosno islamske vjeroispovijesti. Evo, što možemo na tu temu reći? Da. Jako je teško reći nešto određeno zbog čega, jer u ovoj krizi izbjegličkoj možemo je promatrati na različite načine. Rekao bih da je jako, jako slojevita. S jedne strane, ako se pokušamo zaostaviti samo na pojedinim aspektima, ja bih rekao da prepoznamo na neki način strah Europe pred vlastitom budućnošću. Jer Europa malo pomalo, možda i prekasno, postaje svjesna situacije u kojoj se nalazi. Postaje svjesna svoje budućnosti ili svoje budućnosti koja je, ako tako možemo reći, jako problematična iz jednostavnog razloga jer nema života. Europa sama nema života. I ono što se obično običava reći, ma nije problem što netko sa strane dolazi, a dolazi zato jer nas nema. Jer, kažem, Europa je sama po sebi stari kontinent. Tu se onda s druge strane postavljaju i neka pitanja vrednota koje su u Europi prihvaćene i priznate. I sam pojam tolerancije koji je u Europi gotovo neka vrijednost, vrednota, u ovom trenutku dolazi u pitanje što to zapravo znači biti tolerantan. Da li tolerantnost sama po sebi znači bezuvjetno odricanje od temeljnih postavaka vlastitog identiteta ili bi tolerancija zapravo značila i nužno sebi podrazumijeva priznavanje, svjesnost vlastitog identiteta uz stalnu otvorenost prema drugom, prema onome tko je različit od mene. Kažem, evo, to su neka pitanja koja se odnose na naš evropski identitet kojeg danas doživljavamo na jedan, ja bih rekao, problematičan način ili barem pod smislom, pod vidom različitih pitanja.
S druge strane, u izbjeglicama koje dolaze u tako velikom broju, s jedne strane možemo si gotovo postaviti pitanje, dakle, čovjek, ljudi, narodi koji masovno odlaze na put, dakle, to nije odlazak samo u susjednu zemlju 20, 30, 50 pa i 100 km, nego mnogi, kao što možemo vidjeti na televiziji, kreću na put, zapravo ne znaju ni kamo će ići, jeli. Idem u Njemačku, idem u Švedsku, kako obično kažu, kome, što, kako, ni oni sami nisu svjesni. Jeli. Neki će čak reći da su se putem zaustavili jer su se, našli su možda nekakav barem privremeni dom. Dakle, želim reći, oni dolaze od jedne nevolje, nevolja koja ih je potjerala. Ono što će naši političari više puta spomenuti i što doista bi trebalo biti, da rješenje na ovaj doista, doista veliki problem, jer su u pitanju mnoge egzistencije koje su ugrožene, bi trebalo otkrivati, odnosno nalaziti u mjestima, u zemljama odakle ti ljudi odlaze. Dakle, želim reći, radi se o brojnim različitim pitanjima s kojima se trebamo suočiti, i to na različitim razinama. Političari bi trebali odigrati svoju ulogu. Evo, mi ljudi, vjernici, također se susrećemo s brojnim pitanjima koje ne bi trebali ostaviti po strani. Pogotovo kada govorimo o pitanju, recimo, ovo, identiteta vjerskog same Europe. Znamo koliko je bilo razgovora o tome da se ime, odnosno spomen Boga, unese ili ne unese u evropski ustav. Dakle, evo, kažem, tu su različite stvari. Jednostavno, možda smo svi pomalo zbunjeni jer smo naglo na neočekivani način stavljeni pred ova pitanja, pred ovaj zid. I evo, kažem, tu se osjeća ta, jednostavno rečeno, nesnalaženje. Dobro ste dijagnosticirali zapravo uzrok svih problema, no činjenica jest da to možda danas nitko ne bi rekao, ali Europa je stvarana na nekim kršćanskim temeljima i prvi onaj prvotni cilj je i bio da to bude uistinu jedna institucija koja će biti dobra u svemu, a kršćanstvo jest dobro, znamo da je Gospodin dobar. Dobro ste uočili, kršćanstvo je stvoreno, Europa je stvorena, ne možemo Europu razumijeti niti promatrati bez tog kršćanskog elementa koji je, ako možemo ga tako nazvati, koji je u njoj prisutan. Ali ne samo od ovog ili prošlog stoljeća, nego kršćanstvo, prisutnost kršćanskog u Europu možemo promatrati kroz stoljeća. I mnogi će reći da je jedan od najvećih doprinosa koje je kršćanstvo pružili Europi, evropskoj kulturi, evropskom identitetu, upravo pojam osobe. Ispričavam se. Dakle, pojam osobe upravo kroz kršćanstvo zadobiva svoje duboko, duboko značenje, ono što jako duboko prožima i obilježava kulturu i identitet evropski. To je taj, kažem, pojam osobe. A u novije vrijeme, u današnje vrijeme, evo vidimo koliko kršćanstvo oplemenjuje Evropu, međutim, tu se susrećemo s jednim drugim izazovom. Ne može se identitet ili zajedništvo evropskih država graditi samo na jednoj ekonomskoj bazi. Evo, sada će nam se obratiti i papa s današnjom katehezom. Draga braćo i sestre, dobar dan. Na generalnim audijencijama veoma često prisutne su grupe ili osobe koje pripadaju različitim drugim religijama. Ali danas njihova prisutnost je posebna. Naime, prisutni su da bi zajedno se prisjetili 50. obljetnice deklaracije Drugog Vatikanskog sabora Nostra Aetate o odnosima katoličke crkve i drugim nekršćanskim vjerama. O ovoj temi blaženi papa Pavao VI je puno promišljao, tako da je već o blagdanu duhova 1964. godine osnovao jedan sekretarijat za nekršćane. Danas papinsko vijeće za međuvjerski dijalog. Izričem zbog toga svoju zahvalnost i moj topli pozdrav, dobrodošlicu, bilo osobama, bilo grupama različitih vjera, koji su danas željeli biti ovdje prisutni na osobit način, oni koji su ovamo došli iz daleka.
Drugi Vatikanski sabor bila je jedna posebna prigoda razmišljanja, dijaloga i molitve da bi crkva obnovila pogled na samu sebe i na čitav svijet. Čitanje znakova vremena u vidu jednog posvješćenja, osvješćenja dvostruke vrijednosti. Vrijednosti tradicije, crkvene tradicije i vrijednosti povijesti samoga čovjeka, odnosno ljudi, muževa i žene, našeg vremena. Bog koji se otkrio u povijesti i stvaranju, koji je govorio preko proroka i na potpuni način u svom sinu koji je postao čovjekom, obraća se čovjeku i duhu svakoga ljudskog bića koji traži istinu i načine kako će tu istinu ostvariti. U poruci deklaracije Nostra Aetate uvijek je ova misao prisutna. Želio bih kratko istaknuti neke naglaske. Rastuća međuovisnost između naroda. Traganje za smislom života, smislom trpljenja, smrti. Pitanja su koja uvijek prate naš životni hod. Zajednički izvor i zajednička budućnost čovječanstva. Jedinstvo ljudske obitelji. Vjere kao traganje za Bogom ili apsolutnim unutar različitih kultura ili naroda. Dobronamjerni i pažljiv pogled crkve prema drugim vjerama. Ona ne odbacuje ništa što je u njima lijepo ili istinito. Crkva s poštovanjem gleda na vjernike drugih religija, cijeneći njihov napor, bilo moralni ili duhovni. Crkva koja je otvorena dijalogu sa svima, u isto vrijeme vjerna je istini u koju vjeruje, počeći od te istine da je spasenje svima ponuđeno, nalazi svoj izvor u Kristu, jedinom spasitelju i Duhu Svetomu koji djeluje i koji je izvor ljubavi i mira. Razni su događaji, inicijative, odnosi, bilo oni službeni ili osobni, sa vjerama, sa nekršćanskim vjerama u posljednjih 50 godina i teško je u ovom trenutku na sve se prisjetiti. Jedan posebni događaj u ovom smislu bio je susret u Asizu 27. listopada 1986. Želio ga je i promovirao ga je Ivan Pavao II, koji je godinu dana prije, dakle pred 30 godina, obraćajući se mladim muslimanima u Kazablanci, poticao i izrazio želju da bi svi oni koji vjeruju Boga, da bi promovirali prijateljstvo i zajedništvo između ljudi i naroda. Svjetiljka, svjetlo koje je upaljeno u Asizi, raširila se na čitav svijet i zapravo postaje jedan stalni znak nade. Posebnu zahvalnost Bogu treba izraziti upravo zato, zbog promjena koje su se dogodile ovih 50 godina i to u odnosima između kršćana i židova. Indiferentnost i sukobljavanja zapravo pretvorile su se u suradnju i dobronamjernost. Od neprijatelja i stranaca postali smo prijatelji i braća.
Drugi Vatikanski sabor sa deklaracijom Nostra Aetate zacrtao je put da otkrivanju korijena hebrejske vjere i kršćanstva, ne svakom obliku antisemitizma i osude svake nepravde, diskriminacije, progona i progona koji iz toga proizlaze. Poznavanje, poštovanje, međusobno zapravo tvore taj zajednički put. Ono što na osobit način vrijedi u odnosima sa židovima, vrijedi također na analogni način u odnosima sa svim ostalim religijama. Mislim na osobit način s muslimanima, koji, kako nas prisjeća Drugi Vatikanski sabor, štuju jedinog Boga, živog, suzistentnog, milostivog i svemogućeg stvoritelja neba i zemlje, koji je govorio ljudima. Oni se pozivaju na očinstvo Abrahamovo, štuju Krista kao proroka, štuju njegovu majku, Mariju, očekuju posljednji sud, mole se, poste i daju priloge za one koji su potrebi. Razgovor, dijalog o kojem imamo potrebu ne može biti otvoren i odvijati se s poštovanjem i inače se neće biti plodonosan. Međusobno poštovanje je uvjet, u isto vrijeme cilj međureligijskog dijaloga. Poštivati prava drugih na život, na tjelesni integritet, na temeljne slobode, to jest sloboda savjesti, misli i izričaja i samih vjera. Il mondo svijet gleda na nas, vjernike, na neki način potiče nas da bi surađivali između nas, da bi se ostvarivala suradnja između ljudi, između muškaraca i žena, dobre volje, između svih onih koji ispovijedaju različite vjere. Dakle, tu su prisutne različite teme o kojima bi trebali raspravljati: mir, zatim bijeda, ekološka kriza, nasilje, na osobit način nasilje koje je učinjeno u ime religija, korupcija, moralno srzavanje, kriza obitelji, ekonomska kriza, financijska kriza i ponajprije nedostatak povjerenja, vjere. Mi vjernici nemamo gotovih rješenja za ove probleme, ali imamo jedno veliko blago, to je molitva. Mi vjernici molimo. Trebamo moliti. Molitva je naše blago za kojim posežemo prema naznakama naše tradicije da bi molili za darove prema kojima čezne čovječanstvo. Upravo zbog nasilja i terorizma kao da se raširio jedan stav nepovjerenja ili što više osude religija. Zapravo, nijedna religija nije imuna na rizik različitih fundamentalističkih ili pak ekstremističkih devijacija, bilo da je riječ o pojedincima ili grupama. Treba gledati prema pozitivnim vrijednostima koji se žive i koji se predlažu. I oni zapravo postaju izvor nade. Riječ je o tome da podignemo pogled da bi išli napred, da bi prelazili preko toga. Dijalog koji se temelji na međusobnom povjerenju
da bi donio plodove dobra, da bi bio sjemenje dobra i upravo postaje, nosi u sebi začetke prijateljstva i suradnje na različitim područjima i ponajprije u službi siromasima, malima, starcima, u prihvaćanju imigranata, u pozornosti prema onome tko je isključen. Možemo zajednički hodati, zajedno ići, zauzimajući se jedni za druge i za sve stvoreno, svi vjernici, bilo koje vjere. Zajednički možemo hvaliti Stvoritelja, jer nas je obdario ovim vrtom zemaljskim, kako bi obrađivali i kako bi čuvali zajedničko dobro, da bi mogli zajednički ostvarivati projekte, da bi mogli zajednički se boriti protiv siromaštva i svakom čovjeku, svakom muškarcu i ženi osigurati temeljne uvjete jednog dostojnog života. U godini jubileja na osobit način želimo raditi zajedno na području, na karitativnom području. Zapravo, to je područje na kojem se na osobit način očituje suosjećajnost. Možemo se ujediniti sa mnogim osobama koji se ne osjećaju, koji nisu vjernici ili pak možda su u potrazi za Bogom i istinom. Osobe koje u središte svoga života stavljaju drugu osobu. Na osobit način brata i sestru koji se nalaze u potrebama. Ali milosrđe na koje smo svi pozvani obuhvaća sve stvoreno. Obuhvaća sve ono što nam je Bog dao i stvorio da bi bili oni koji će čuvati, a ne koji će iskorištavati ili još gore, oni koji će uništavati. Uvijek trebamo nastojati kako bi nakon sebe ostavili bolji svijet od onoga kojeg smo našli. I to počevši od ambijenta u kojem živimo i to upravo kroz mala dijela, mala ostvarenja u svakodnevnom životu. Draga braćo i sestre, prva stvar kada je riječ u odnosu i među vjerskog dijaloga jest vjera. Moliti jedni za druge. Mi smo braća. Bez Krista, bez Gospodina ništa nije moguće. S njim sve postaje mogućim. Htjeli bi da naša molitva zapravo izriče cjelokupnu Božju volju. Jer Bog želi da se svi ljudi prepoznaju braćom i da kao takvi žive. Da zapravo oblikuju jednu veliku ljudsku obitelj u skladu različitosti. Hvala lijepa. Čuli smo papu Franju, raspričao se u istinu. Ovaj put je bilo nešto poduži njegov govor. Ali očito je da papa ima potrebu govoriti. I jest 50. obljetnica, točno na današnji dan prije 50 godina izdana je ova deklaracija koja je zapravo čitave ove audijencije i u katehezi i prije kateheze govorimo. Ali papa osjeća da i duh vremena zahtjeva da se ponovno o tome progovori. O stavu katoličke crkve prema nekršćanskim religijama. Zanimljivo, papa je kroz ovaj govor zapravo potaknuo ne samo kršćane, ne samo katolike, nego zapravo sve vjernike, pripadnike bilo kojih religija na izgradnju kulture dijaloga. Zapravo potiče ih i ukazuje na vjerske temelje zašto bi ja kao vjernik, zašto bi mi kao vjernici trebali sudjelovati u tom dijalogu, u toj otvorenosti prema drugima, prema različitostima, različitima. I jako je zanimljiv sam kraj papine poruke. Dakle, poziva na ostvarenje jedne harmonije, jednog zajedništva u različitosti. Nije ispravan put, možemo tako reći, onaj koji bi išao za anuliranjem različitosti koje je između naroda, koje je između ljudi, između pojedinaca.
na svijetu postoje, ali izgradnja zajedništva unatoč, ostvarenje harmonije unatoč te različitosti. Papa kada poziva na dijalog, na to otvaranje prema drugome, kažem, tu pronalazi ili ukazuje na onaj vjerski ili vjernički temelj. U Bogu prepoznajemo zajedničkog oca. I čini mi se da doista nema jačeg temelja za ljubav između ljudi, jačeg temelja za ostvarenje solidarnosti između ljudi, ukoliko ne prepoznajemo, dakle, u Bogu zajedničkog oca. Oca kršćana, oca katolika, oca muslimana, oca, ne znam, pripadnika bilo kojeg naroda, bilo koje religije, bilo koje vjere. Ali i nevjernika. Baš evo, u tekstu koji smo čitali iz Nostra Aetate se između ostalog spominje da ljudi očekuju od različitih religija odgovor o skrivenim zagonetkama ljudske egzistencije, ali oni koji su nevjernici pitaju se o smislu života, o nastanku svega. Sumnjam zapravo da uistinu postoji onaj pravi ateist koji vjeruje da je čovjek vrhunac svega i da ne postoji ništa iznad čovjeka. Papa Benedikt XVI na jednom mjestu zanimljivo kaže: Često puta, poneki put vjernici dolaze u napast pa misle onaj tko ne vjeruje ili onaj tko je agnostik je oslobođen nekih sumnji, nekih pitanja, nekih traženja. Papa Benedikt zanimljivo kaže: ne, svaki čovjek, ama baš svaki čovjek susreće se sa tim pitanjima. I svaki čovjek je pozvan dati odgovor na ta temeljna pitanja ljudske egzistencije koja se odnose o Bogu, pitanja koja su usmjerena prema smislu ljudskog života, pitanja koja su usmjerena prema patnji, prema smrti, prema nekim situacijama koje čovjek uvijek nije lako podnositi. I kažem, svaki čovjek na ta pitanja mora dati neki odgovor ili mora zauzeti neki stav. Pa čak i onda kada čovjek pokuša izbjeći, kažem pokuša, ne znam da li može uspjeti u tome, zapravo to je svojevrsni odgovor. Taj bijeg od tih pitanja, odnosno bijeg od odgovora, također postaje svojevrsni odgovor. I kao što je u svakom čovjeku, mi ljudi u ovoj našoj egzistenciji, u ovoj našoj zemaljskoj situaciji ne možemo biti apsolutni vjernici. Uvijek u našoj ljudskoj egzistenciji postoje one trenuci određene sumnje koja je na neki način prisutna. Sumnja je nešto što prati čovjeka vjernika na njegovom putu, ali sumnja je također nešto što prati čovjeka nevjernika na njegovom putu. Jer uvijek u njegovom srcu, uvijek u našim srcima, kažem, titra ta prisutnost. Vjera je nešto čime se čovjek svakodnevno, ili pitanje vjere, nešto čime se čovjek svakodnevno suočava, nešto na što mora redovito pružati odgovor na različite načine. Ponajprije pak, naravno, svojim životom. Tako da, evo, upravo i ova deklaracija o kojoj je danas riječ i papa u ovom govoru, tu vide temelj, tu vide taj zajednički trenutak, zajednički moment gdje se mi kao vjernici, gdje se svi ljudi dobre volje možemo naći. I crkva se prema Drugom Vatikanskom saboru ne predstavlja u prvom redu ona koja je nositelj, ona koja je, reći ćemo ovim rječnikom, servira istinu, nego ona koja bi trebala u prvom redu biti suputnica čovjeku u njegovom traženju, u traženju istine. Biti čovjeku blizu. Ono što će papa Franjo na osobit način više puta spomenuti i zapravo predstaviti će crkvu, crkva koja se poput Isusa približava onim apostolima koji iz Jeruzalema putuju za Emaus, a razočarani sa svim onim što se dogodilo. Isus koji je umro i evo, ne zna se što će zapravo biti, što će se dogoditi. I upravo u liku Isusa koji se približava zbunjenim apostolima, koji s njima uspostavlja dijalog, kojim ide tumačiti što je u Isusu bilo rečeno, Isus zapravo tu prepoznaje sliku crkve. Crkva koja se približava čovjeku u svakom povijesnom trenutku, na osobit način danas, i koja mu pokušava biti blizu u njegovim traganjima, u njegovim traženjima, u njegovim pitanjima, u njegovim nedoumicama, u njegovim razočaranjima. Dakle, biti blizu, biti uz nekoga, to je poziv pape, to je slika koju papa ima o crkvi. I to je, ja bih rekao, jedan trajni zadatak, biti blizu nekome, pa čak i onda možda u nekim situacijama kada kao ljudi, kao vjernici, ne znamo pružiti konkretni odgovor, ali biti uz nekoga, biti mu blizu, to je već strahovito, strahovito velika vrijednost. U deklaraciji Nostra Aetate između ostalog piše: svi su naime narodi jedna zajednica, imaju isti iskon jer je Bog sav ljudski rod nastanio po svoj površini zemaljskoj, svima je posljednji cilj Bog čija se providnost i svjedočanstvo dobrote, a i naum spasenja protežu na sve. E sada, to zapravo zvuči prekrasno i to uistinu jest tako. Mi katolici vjerujemo da je katolička vjera
jedina ispravna, odnosno jedina autentična. Međutim, evo, otvoreni smo za dijalog i sa ljudima koji tako ne misle. Kako tu napraviti granice? Što je onaj istinski dijalog? Gdje i kako očuvati ono, onu našu autentičnost i onu našu istinu, a opet priznavati i drugoga, bez obzira na njegovu vjeru, jednako vrijednim čovjekom na neki način? Postavljate jedno pitanje jako aktualno danas, pogotovo u ovim društvima, pluralističkim društvima, dakle gdje zajedno sužive ljudi koji vjeruju, koji ne vjeruju, koji su pripadnici jedne ili druge vjerske zajednice, oni koji Boga priznaju, koji ne priznaju, koji kažu da se Boga može ili ne može spoznati. Dakle, to je naš ambijent u kojem danas živimo. I vjerujem da prva stvar koju bi svaki od nas trebao prihvatiti, koji bi zapravo trebao biti cilj jednog pluralnog društva, omogućiti čovjeku bilo koje vjere, da može živjeti i ispovijedati uvjerenje prema njegovoj savjesti. Dakle, čini mi se prvi korak jest poštivati savjest čovjeka. Poštivati njegove odluke, njegovo vjerovanje koje se temelji, koje proizlazi iz njegove savjesti. I uloga države unutar jednog društva ne bi trebala biti pritiskati ili nijekati te različitosti koje između ljudi, koje između različitih vjera i religija postoje, nego bi trebalo biti omogućiti da svaki živi vjeru, živi svoje opredjeljenje, živi ono zašto se kao vjernik opredjeljuje. Jer inače u drugom smislu nalazimo se zapravo pred jednom diktaturom relativizma ili diktaturom neutralnosti. Ako država, na primjer, nameće ili kaže, ne znam, ne smije biti prisutni nigdje vjerski znakovi, vjerski simboli, zar to nije nametanje nečega što, recimo, ja kao vjernik prihvatiti ne želim? Ja želim da, ne znam, u određenim ustanovama budu prisutni vjerski simboli. Dakle, cilj bi bio ne nijekati, ne stavljati po stranu, nego omogućiti da ja živim kao katolik, živim vrijednosti svoje vjere, da pripadnik neke druge vjere religije živi vrijednosti koje on u svojoj religiji želi živjeti, promovirati, u koje vjeruje. I čini mi se da bi danas trebalo doista premisliti ili podosta razmišljati o ovom pojmu tolerancije koje smo bili prije spomenuli. Tolerirati zapravo ne znači prihvaćati drugoga koji je različit od mene kao, gotovo kao ugrozu, kao nešto što moramo suživjeti, pa ne znamo na drugačiji način, pa evo tu smo. Ja mislim prvi korak u toleranciji jest ponajprije biti svjestan vlastitog identiteta, bogatstva moje vlastite vjere, mojeg vlastitog opredjeljenja, moje vlastite religije. Tek čovjek koji prihvaća bogatstvo vlastitog identiteta, tek on je kadar spreman ući u dijalog sa osobom koja je različita od njega, pritom prihvaćajući, cijeneći i poštujući također i njegove stavove. Ispravan dijalog može se voditi i događa se samo između osoba, između grupa, između zajednica koje su svjesne vlastitog identiteta i s poštovanjem prihvaćaju mišljenje, odnosno identitet druge osobe ili drugih zajednica. Da, pitam vas razlogom, i spomenuli ste sami multikulturalnost i toleranciju koja se isto tako različito tumači ponekad kako kome odgovara. Jedna je težnja u tom prihvaćanju drugoga izgladiti granice, izgladiti razlike i zapravo stvoriti jednu sinkretističku religiju u koju bismo utrpali sve što je dobro iz svih mogućih religija. I mnogi ljudi kažu da je to put mira u svijetu. Dakle, da je religija između ostalog također nešto što uzrokuje podjele, što uzrokuje ratove, i kad bi postala jedna takva svjetska religija da bi to riješilo problem. Međutim, to je nemoguće. To je nemoguće i zapravo postavlja se ono temeljno pitanje, a dobro, na čemu u tom slučaju gradimo mir, zajedništvo, suživot? Da li na odsutnosti naših različitosti, odnosno specifičnosti, ili zapravo gradimo suživot na poštovanju? Ja vjerujem, ja sam vjernik, katolik ili pripadnik bilo koje druge vjerske zajednice, kažem, poštivajući, polazeći od vrednota koje moja vjera ili moje opredjeljenje nosi, ali prihvaćajući različitost drugog. Ovo što je Papa, opet se vraćamo na zadnje rečenice njegovog današnjeg govora, dakle, izgradnja harmonije, harmoničnosti u različitosti. Nije pravilni put ostvarenja zajedništva nijekanje različitosti, svega onoga čega nas razlikuje, već je pravilni put, autentični put
možda put na dalje staze, ali doista autentični put, izgradnja zajedništva prihvaćajući različitosti koje su tu prisutne. A to na neki način zahtjeva i zrelost bilo pojedinaca, bilo zajednice. Kada govorimo o dijalogu sa nekršćanskim religijama, onda još nekako možemo prihvatiti židovstvo, islam, oni su jednobožci. Međutim, malo teže možda dolazimo u pitanje kada je u pitanju hinduizam i budizam, primjerice. To su jedne od najvećih nekršćanskih religija. I njih se spominje u dokumentu Nostra Aetate, čak i njih se stavlja zapravo na jednako mjesto kao i ostale nekršćanske religije. Da, izričito stoji da je crkva, da je vjernik pozvan i u drugim vjerama, u drugim religijama prepoznati i prihvatiti ono što je dobro. Jer u svakoj religiji ima puno toga što je dobro. Ili, evo, vjernik katolik je pozvan, dakle, prihvatiti to što je dobro i u tim drugim religijama, a zapravo i u temelju tih drugih religija prepoznajemo koga? Prepoznajemo čovjeka koji traži. Čovjeka koji je usmjeren, koji postavlja pitanja koje smo prije spomenuli. Čovjek koji zapravo želi svoj život usmjeriti prema tom cilju, otkrivajući onaj temeljni razlog vlastitog postojanja, suočavajući se s pitanjima koja je i Papa spomenuo i koja su u tekstu deklaracije također spomenuta. Čini mi se da je taj temelj zajedništva upravo u tome biti čovjek i kao čovjek postavljati ta pitanja. To je onaj temelj koji otkriva i vjernik, i nevjernik, i pripadnik najrazličitijih vjerskih zajednica. Naravno, otkrivanje zajedničkog temelja nikako ne znači nijekanje onoga što nas razlikuje, tih različitosti. Možda je jedan od većih problema u dijalogu između kršćana i recimo religija koje ste vi spomenuli, upravo i u činjenici različitog poimanja osobe. Dok u kršćanstvu vjerujemo u Boga koji nije neka sila, koji nije neka energija, u središtu kršćanske vjere stoji Bog koji je osoba. Isus Krist koji dolazi čovjeku, kojeg čovjek upravo otkriva i susreće kao osobu. I upravo gledajući Boga, čovjek sebe prepoznaje kao osobu. Da sad ne idemo toliko u teologiju koja je posebno bila omiljena kod Ivana Pavla II. Dakle, ne možemo čovjeka razumjeti bez kristologije, bez pogleda na Krista. U nekim religijama koje su prije bile spomenute, u središtu nije toliko Bog koji se shvaća i promatra kao osoba. Tu je zapravo i općenito pomalo problem ili specifičnost svih orijentalnih religija. Dakle, vjerovanje ili sam pojam osobe koji je drukčije konstruiran, koji se drukčije doživljava nego li recimo u zapadnoj kulturi. Tako da i na tom području moramo biti svjesni tih problema, tih različitosti s kojima se susrećemo. Međutim, one nisu nepremostive u smislu da bi postajale zapreka odvijanju bilo kakvog dijaloga. Jer uvijek iza svega stoji zapravo, ako krenemo s naše ljudske strane, čovjek koji usmjerava svoj pogled. Čovjek koji usmjerava svoj pogled i traži nešto što je slikovito rečeno iznad njega. Možda je problem današnjeg čovjeka. Današnji čovjek nije onaj koji ne traži. Današnji čovjek nije onaj koji ne postavlja pitanje. Ali problem za današnjeg čovjeka zapravo postaje onda što svoja traženja, svoj pogled koji usmjerava, zaustavlja samo u granicama, u horizontima imanentnoga. Kao da često puta današnji čovjek nije sposoban, kao da je u nemogućnosti usmjeriti svoj pogled, otvoriti svoj život prema nečemu što bitno nadilazi njegovu zemaljsku dimenziju. Dakle, ovo što je zemaljsko, ovo što je zatvoreno i usmjeriti svoj pogled prema nekome ko nas neizmjerno nadilazi, prema Bogu. Zato, ja bih rekao, čovjek i proizvodi, da tako kažem, različite bogove prema kojima je usmjeren stvari, ali sve to promatramo u nekom kontekstu imanentnoga. Taj pogled, ta otvorenost, ta hrabrost izlaska kao da današnjem čovjeku nedostaje. I zato je jedan od velikih poziva, jedan od velikih zadaća, misija crkve u ovom vremenu držati na neki način taj pogled čovjeka usmjeren prema onome što ga nadilazi. A to zapravo znači stalno braniti, stalno se zalagati za čovjeka u njegovim svim dimenzijama ove otvorenosti. Danas je ugrožen ne Bog toliko, nego sam čovjek. Jer ga se pokušava ukvadratiti, ako možemo upotrijebiti tu riječ, jer se pokušava promatrati samo kroz neke njegove dimenzije. Ma, ne znam, evo, pomalo idemo u susret Božiću, jeli? Ako promatramo, recimo, medije pred Božić, pogotovo u Adventu,
sav taj shopping, sva ta konzumeristička kontrola, konzumeristička kultura, oprostite, zapravo promata čovjeka i doživljava čovjeka samo kao potrošača. Jeli? Čak i u jednom samom blagdanu Božića, gdje znamo da je ta poruka koja je daleko čovjeka nadilazi, koja ga usmjerava prema jednom izvanrednog, jedinstvenom događaju u povijesti čovječanstva, čak i u tom kontekstu, u kontekstu proslave toga blagdana, čovjeka se doživljava samo kao konzumenta. Dakle, ostvarit ćeš zadovoljstvo, radost, sreću božićnu ako kupiš to i to, ako nabaviš to i to. Ova dimenzija koja ga nadilazi, koja sve nas nadilazi, je stavljena u drugi plan, je zamijekana. Zapravo, lako je možda načelno govoriti o dijalogu s ljudima koji različito vjeruju, različito razmišljaju od nas, a potpuno je druga situacija kada je, recimo, jedan brak koji je sastavljen od dvoje ljudi koji imaju različita religijska uvjerenja, koji na taj način moraju odgajati djecu, kako tu postići kompromise. Sasvim sigurno i o tome se razgovaralo na, evo, tek završenoj sinodi. A mi smo iskoristili priliku, poštovani gledatelji, pa smo razgovarali s našim predstavnikom, s predstavnikom Hrvatske biskupske konferencije, požeškim biskupom monsignorom Antonom Škorčevićem. Pitali smo ga brojna aktualna pitanja vezana za tek održanu sinodu, koja ćete moći pogledati na našem portalu, portalu Laudato.hr. No, za vas smo izdvojili ono najzanimljivije, o tome je li uistinu bilo prijepora između biskupa takozvane liberalne i konzervativne struje, te je li se promijenio crkveni stav o homoseksualcima. Naime, razumljivo je da je na sinodi bilo različitih pristupa, različitih stavova o istom pitanju, ali nikada u sumnju i nitko nije u sumnju stavio onaj podatak objave Božji kojega smo primili i kojega smo baštinici u crkvi 2000 godina o braku i obitelji, da su brak i obitelj Božje ustanove. Sasvim logično da crkva ne može prihvatiti govor o istospolnim brakovima i onaj tko je očekivao da će se na toj razini nešto dogoditi, taj nije bio realan. Ali drugo je što se tiče osoba sa ovim homoseksualnim usmjerenjima, tendencijama. Crkva, dakle, ima mogućnosti s onim duhovnim svojim sredstvima biti na putu i s takvim osobama i nastojati im pomoći u njihovom životu, da žive dostojanstvo, da nastoje biti na putu obraćenja, kao što je potrebno svakom čovjeku u tom smislu nastojati, i da u tom smislu, da se u tom smislu ne odrekne nikoga, nego zaista poštuje svakoga kao što Bog poštuje svako biće. Sinoda sigurno neće ostati nešto mrtvo i nešto beznačajno za budućnost crkve. Evo, čuli smo monsignora Škvorčevića, on je imao priliku prisustvovati i biti među biskupima, čuti razna svjedočanstva ljudi koji sasvim sigurno i dolaze i sa nekih drugih kontinenata koji su nama možda nepoznati kulturama. Evo, vi ste spomenuli orientalne kulture koji jednostavno na drugačiji način poimaju osobu, pa onda od toga je dakako sve drugačije u njihovom načinu života. Zato je razumljivo da je na sinodi bilo različitih stavova, upravo i to je jedan element koji ste spomenuli. Dakle, dolazeći iz različitih konteksta, kontinenta, kultura, tradicija, naravno da su pogledi, pogotovo na obitelj, bili različiti. Jer svi sudionici sa sobom donose neko iskustvo, jeli? I ono što je na samom početku ovog današnjeg razgovora spomenuo, odnosno ovog prilika spomenuo biskup Škvorčević, bila je prisutna ta različitost pogleda na neke situacije i čini mi se da je upravo to jedna jako, jako velika stvar. Dakle, doći, sudjelovati, odnosno iznositi, suočavati se s različitošću iskustava, načina življenja obitelji, s različitošću problema na koje crkva u ovom svijetu nailazi. Doista, govor o obitelji je jedan jako, jako važan govor, ali s druge strane, kada promotrimo ma koja je to zajednica, koja je to institucija, koja je to država, na kojim se to forumima ili različitim razinama obitelji tako pristupa, odnosno pokušava se vidjeti što je to, kako se suočiti s tim problemima, s izazovima koje zasigurno nije lako riješiti. Ali ja također vjerujem da
već sama činjenica da se crkva suočava sa izazovom obitelji je ohrabrujuća za samu obitelj kao instituciju. Dakle, ipak netko na nju misli, ipak netko o njoj promišlja, ipak neko se suočava, postaje u duhu onoga što smo prije rekli, postaje njezin suputnik u ovom povijesnom trenutku u hodu ovom zemlji. Baš sam čitala jedno svjedočanstvo kardinala Dolana koji je rekao da je na samom početku sinode svjedočio jedan bračni par koji je bio uistinu u jakoj bračnoj krizi. Razmišljali su o rastavi braka i sad se pita kardinal Dolan i tko im je pomogao, da li neke institucije, da li... Međutim, nigdje ondje nisu uspjeli pronaći pomoć koja im je potrebna. Zajedno su otišli na hodočašće Gospi Guadalupskoj i ona je na neki način, odnosno Bog uz pomoć Gospe, promijenio njihova srca i sačuvao njihov brak. I vjerujem da je velika stvar upravo što je spomenuto, obitelj koja se dala na put, koja je tražila. Jer, nažalost, mnoge obitelji, gotovo svaka obitelj, susreće se u svom životu s različitim izazovima i problemima, ali, kažem, nažalost, mnoge obitelji ostaju u problemima, ne daju se na put, ne otvaraju se prema nekom rješenju, ne idu u potragu. I to je već jedan strahovito važan korak. Dakle, biti u problemima je susretati se sa problemima i gotovo svakodnevno. To je sastavni dio naše ljudske egzistencije, ali biti otvoren za jedan izlaz, za rješenje, za traženje, to je već velika stvar. Pavo je bio spomenuo u katehezi, to uistinu nije kliše, već blago molitve i kako zapravo trebamo moliti jedni za druge, iako smo različiti, koliko je molitva moćno oružje, da to tako kažem. A mi to prečesto zaboravljamo. Možda neke stvari uzimamo i zdravo za gotovo kao ovaj svijet, pa tako i ponekad i Boga i Katoličku crkvu. I to, ali tu je također jedan važan pojam, čini mi se, moliti, ali kako moliti? Da molitva doista postaje izričaj, postaje, možemo doista reći, krik čovjeka iz njegove situacije. Ova riječ krik me podsjeća na upravo nedjeljno evanđelje koje je bilo iza nas. Čovjek, onaj slijepac od rođenja koji je kriknuo, tako da su ga trebali čak smirivati. Dakle, on upućuje Bogu ne tihu molitvu, ne neku molitvu usput, nego doista krik: Sine Davidov, smiluj mi se. Smiluj se meni u mojoj situaciji. Zato i molitva koja postaje krik, koja je izričaj čovjekove egzistencije, koja može biti opterećena ovim ili onim, doista vjerujem da pred Bogom ne može ostati i ne može proći neuslišana. A molitva je, i Papa je to i danas spomenuo, to moćno oruđe ili oružje, ako možemo upotrijebiti tu riječ, i nešto što povezuje nas vjernike, mislim na katolike, također s drugim religijama. Jer molitva, obraćanje Bogu, dijalog s Bogom, stupanje u kontakt s Bogom, sastavni dio svake vjere. Ovdje smo zapravo razgovarali o dijalogu s nekršćanskim religijama, međutim, još je jedna stvar koja je crkvi posebno na srcu, a to je jedinstvo kršćana, odnosno ekumenizam. No, evo, Papa se približava kraju svoga pozdrava, slijedi molitva Oče našo na latinskom jeziku i nakon toga Papin blagoslov, pa možemo možda malo i o ekumenizmu progovoriti. Evo, i ova današnja deklaracija koju spominjemo doista otvara toliko različitih pitanja, toliko različitih tema o kojima se može govoriti, a pogotovo kada je reč o ekumenizmu, jer tu nalazimo zajednički temelj krštenja i vjeru u Isusa Krista. Papa poziva sve, svakoga, da bi u tišini molili. Neka to svako čini upravo u duhu tradicije vlastite religije. Molimo Gospodina da nas učini, ojača u našem zajedništvu i da bi bili više u službi naše braće koje su u potrebi. Molimo u tišini. Ovo je vrijeme i za vašu molitvu, poštovani gledatelji. Svatko neka u srcu
kaže ono što mu je na srcu posebno možda potaknuti ovom današnjom općom audijencijom, papinom katehezom i riječima koje smo čuli i iz deklaracije Nostra Aetate, ali i svemu onome što je bilo izgovoreno. E Dio ci benedica tutti. Neka Bog sve nas blagoslovi. Čini mi se da neće biti ni papinog blagoslova, ili? Ne, danas je papa izišao iz svih mogućih protokola. Nekoliko nas je puta zatekao, nije bio znak križa na početku. Čitali su se govori. Questa espressione, Dio ci benedica tutti. Čini mi se da je to kraj. Evo, papa je... 35. audijenca generale... Evo, papa je uistinu želio na jedan način pokazati na dijelu taj dijalog i htio je da se i ljudi koji su ovdje prisutni, a vidjeli smo da se nalazi i ljudi koji su pripadnici drugih religija, osjećaju ugodno, osjećaju kao doma i zapravo na jedan konkretan način pokazati kako bi trebalo to izgledati, taj dijalog. To se osjećaju kao braća i sestre, kao što je više puta papa bio spomenuo. Zanimljiv je njegov kraj današnje audijencije. Neka nas Bog sve blagoslovi. Dakle, blagoslov Božji neka siđe na sve nas, jeli. Ja bih rekao da je upravo u duhu i ove deklaracije i ovo što smo danas govorili, papa pokušao doista moliti da Božji blagoslov na svima nama prebiva. Evo, mogu samo usput spomenuti, nekada su prije do pape Ivana 23. recimo dokumenti crkveni bili su usmjereni, adresirani ponajprije, dakle, na biskup, nadbiskupe, biskupe, svećenike, članove crkve. Sa papom Ivanom 23. obično nalazimo onaj dodatak i svim ljudima dobre volje. Tako da, upravo u duhu Ivana 23. u duhu Drugog Vatikanskog koncila i taj duh proširio se, odnosno prenosi se i nakon Drugog Vatikanskog sabora, crkva osjeća da je ona koja svoju riječ, svoju poruku, a zapravo i svoje spasenje treba nositi i donositi svima. Hvala vam lijepa, dr. Valkoviću, što ste danas bili s nama. Hvala vama. Hvala lijepa i vama, poštovani gledatelji. Na kraju ove emisije potičemo vas na molitvu i za ekumenizam, o kojem možda nismo puno toga rekli, ali bit će prilika. Prilika je, crkvi je oduvijek na srcu jedinstvo kršćana. Čuli smo to i danas u ovom događaju u općoj audijenciji na Trgu Svetoga Petra u Vatikanu. Neka vas se prati Boži blagoslov i ako Bog da, vidimo se sljedeće srijede. Doviđenja. Zabrinut ni plašljiv, s drugim podijeli.